Kad Bitcoin pleše blizu $114.000, počinjem se pitati, je li ovo novi rekord ili samo dobra stara kriptodrama? Dobrodošli na Kripto entuzijasti, mjesto gdje kripto postaje razumljivo. Dok svi gledaju samo cijenu, prava priča se odvija iza kulisa. Ponuda Bitcoina na burzama rapidno pada, znači ljudi ne prodaju, drže svoj Bitcoin kao da je zlatna karta za koncert koji još nije ni najavljen. Što nam to govori? Kad je Bitcoina na burzama sve manje, a cijena raste, to može biti znak da investitori vjeruju u dugoročnu vrijednost, ne žele ga se lako odreći, bez obzira na privlačne iznose. Naravno, nitko nema kristalnu kuglu, a ni ja ne nudim financijske savjete. Ali ako vas netko pita zašto ljudi drže Bitcoin, recite im, možda čekaju da konačno netko tokenizira bananu. Hvala vam na gledanju. Za više posjetite naš kanal kriptoentuzijasti.io, a u opisu profila pročitajte cijeli članak. Također, zapratite nas na drugim mrežama za još više sadržaja.